Ok, možemo otvoriti naše Biblije i možemo čitati naš tekst za danas, Matej 5. poglavlje, 31. i 32. stih. Mi čujemo, mi čitamo Isusove riječi. Nadalje je bilo kazano: tko hoće otpustiti svoju ženu, neka joj dade otpusno pismo. A ja vam kažem, svatko tko otpusti svoju ženu, osim zbog preljuba, navodi je da čini preljub. I tko otpuštenu uzme za ženu, čini preljub. Ovo je Božja nadahnuta, savršena riječ. Svi su rekli? Amen. Well, kao što vidite, danas će biti četvrti dio gdje govorimo o braku, o razvodu i o ponovnim braku. I u posljednje vrijeme mi smo vidjeli što Bog kaže o braku. Prošli put smo vidjeli što Isus je rekao o tome. Brak je od Boga, ne od čovjeka. I zbog toga Bog i samo Bog ima pravo definirati što znači brak u Božjim očima. Jedan muškarac, jedna žena, jedan život. I kao što Isus je rekao, što Bog je svezao, nitko nema prava to rastavljati. Brak je dar od Boga i svaki brak treba proslaviti Boga. Ali nažalost, kao što smo vidjeli, u Bibliji, danas, razvod je lak. I ljudi danas, kao što smo vidjeli u starom i u novom zavjetu, ljudi misle, hej, možemo probati brak, čak možemo definirati brak što, kao što mi mislimo, iako nismo sretni, nismo zadovoljni, nema problema. Lak razvod. I onda ponovni brak. I onda lak razvod i ponovni brak. I tako dalje. Bog želi da smo sretni. Bog želi da sve ide okej za nas. Ne, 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 ne. Bog želi da smo poslušni. I ono što Bog je svezao, nitko nema pravo rastaviti, da? Zbog toga što mi znamo, Bog ne zapovjeda razvod. Bog ne opravdava razvod. Ali Bog regulira razvod. Zašto? Zbog nas. Bog mrzi razvod. Mi ćemo to vidjeti danas. Bog ne zapovjeda razvod, Bog ne opravdava razvod, ali Bog treba regulirati razvod zbog tvrdoće
ljudskih srca. Bravo. Gledaj kako smo mi. Grešnici. I znamo Bog mrzi razvod. Ali Bog regulira razvod. Ne da Bog to želi, ali mi smo vidjeli u posljednje vreme i čak naš tekst što smo čitali, ako netko čini ti preljub u braku, znači seks izvan tog braka, Bog kaže, on će, ne da on želi razvod, ali on će to dopustiti. To nije prva opcija. Prva opcija, naravno, je oprost i milost. Ali, kao što Isus je rekao tu, 31. stih, nadalje je bilo kazano. Vi ste čuli od ljudi. Tko hoće otpustiti svoju ženu, samo neka joj dati papir. Lak razvod. I kao što smo vidjeli, ponovljeni zakon, 24. poglavlje, čak rabaj Hillel, isto tako je predavao lak razvod, samo trebaš papir. Isus je rekao, 32. stih, ja vam kažem, brak je nešto ozbiljan u Božjim očima. Nešto vrlo ozbiljan u Božjim očima. Isus je rekao, svatko tko otpusti svoju ženu, osim zbog preljuba, navodi je, valjda ona će se opet udati, i zbog toga navodi je da čini preljub. Zašto? Taj razvod nije bio biblijski razvod, što Bog regulira. Svatko tko otpusti svoju ženu, osim zbog preljuba, navodi je da čini preljub. I tko otpuštenu uzme za ženu, čini preljub. Vidjeli smo ponovljeni zakon, 24. poglavlje, Farizeji, pismo znaci, dok Isus je bio na zemlji, oni su krivo tumačili. Ono što Bog je rekao preko Mojsija. Bog ne zapovjedao razvod. Ali zbog tvrdoće ljudske srce, Bog je trebao regulirati. Zašto? Ljudi su rastavili za svaki razlog. Čak nisu imali razlog. Samo su uzeli papir. Mi smo okej u Božjim očima. Isus kaže, no. Tri razloga za razvod, bez obzira da Bog mrzi razvod. Jedan razlog, preljub. Netko ima seks izvan tog braka. Ta osoba koja nije činila preljub ima pravo, ali to nije prva opcija, ali ima pravo po Isusu rastaviti i opet se udati, ali sa vjernikom. Drugi razlog je ta osoba, ta vjernica, na primjer, ima pravo opet se udati
sa viernikom je ako necko, ako muž umre. Onda ta supruga ima pravo se udati, ali sa viernikom. I onda treći razlog, mi smo vidjeli, žena je vjernica u tom braku, muž nije. Ona pokušava biti odraz Krista prema njemu i ona se moli za njega, ona govori s njim o Kristu i taj nevjernik kaže pusti mi na miru sa tvom Kristu, sa tvom crkvu i sa tvom religijom, ja sam van, dosta mi je. I Biblija nam kaže da ta vjernica ima pravo zbog toga što taj vjernik je rastavao, ta vjernica ima pravo opet se udati, ali opet sa vjernikom. So, u posljednje vrijeme smo naučili brati od Boga, razvod je od čovjeka. Bog ne zapovjeda razvod, Bog ne opravdava razvod, ali Bog regulira razvod. Zašto? Zbog nas. I tu mi vidimo tri razloga za razvod i ponovni brak. Naravno, smrt nije razvod, ali ta osoba koja je još živa ima pravo se udati opet sa vjernikom. Ok? I danas želim vam objasniti, naravno, po Bibliji, kako razvod izgleda u Božjim očima. Opet, preljub je jedan razlog za razvod, ali to nije prva opcija. Isto tako, ako vjernik želi otići, dobro, ali onda sljedeći dan, you know, ok, novi brak, ne. Brak je vrlo ozbiljan u Božjim očima, je poseban u Božjim očima. I ono što Bog je svezao, nitko nema pravo rastavljati. Osim zbog ovoga razloga. I danas ćemo vidjeti, Bog mrzi razvod. Malahija, drugog poglavlja. Od 13. do 16. stiha. Naš kontekst, Malahija je bio prorok u Starom Zavjetu. On je napisao 400 godina prije Krista. I Bog je bio tako razočaran sa Izraelcima. Bog je bio tako ljut. Zašto? Znamo da su bili progonjeni u Babilonu 70 godina. I onda znamo Bog ih je oslobodio. To je Božja milost, Božja ljubav, oprost. I kad su ljudi stigli u Jeruzalem nakon progonstva,
obećali su Bogu, mi ćemo biti poslušni, mi ćemo se pokoravati prema tvojoj riječi, prema tvojoj volji, mi ćemo paziti tvoju kuću, Božji hram, mi ćemo pomagati svećenicima, mi ćemo slaviti tvoje sveto ime, posebno na sabatu, mi ćemo ti dati sve što je najbolje kao naša žrtva, mi ćemo poštivati naše brakove. Obećali su Bogu. Mi bili smo krivi i zbog toga mi smo doživjeli progonstvo. Ali mi smo naučili našu lekciju. Sad ćemo biti poslušni posebno u vezi sa našim brakovima. Recite mi što mislite. Oni su bili poslušni. I zbog toga Bog je govorio Izraelcima preko Malahije. I gledaj što Bog je rekao tim muškarcima koji nisu poštivali njihove brakove. 13. stih. Bog njima je rekao, drugi put činite ovo. Pokrivajte gospodnji žrtvenik suzama. U ovom kontekstu, Bog je govorio svećenicima, koji su bili odgovorni žrtvovati za cijeli narod. So mi znamo, svećenici su bili krivi i navodili su Božji narod na krivi put. Drugi put činite ovo. Pokrivajte gospodni žrtvenik suzama, plačem i uzdasima, jer on više, Bog ne više, ne gleda milostivo žrtve i ne prima darove iz vaše ruke. Pitajte, zašto to? Boži odgovor. Samo zato jer je Gospodin bio svedok između tebe i žene tvoje mladosti, kojoj si ti sada prekršio vjernost. Premda je bila tvoja, podcrtajte ovu riječ, drugarica. Tvoja, podcrtajte ove riječi, vjerna žena. Svećenici su žrtvovali, tražili su Božje blagoslove, tražili su Božju milost za njih i za narod. I nisu našli. I plakali su. Zašto, zašto? Bog njima je rekao. Zato. Bog je rekao muškarcima, svećenicima i ljudima, muškarcima. Gle što vi radite? Razvod. Ne zbog preljuba, ne zbog toga što tvoja žena nije vjernica, ona samo želi otići. Ne. Ne zbog toga što ona je umrla. Ne. Vi imate razvode. Premda
Pa ona je tvoja drugarica. Ono što Bog je svezao jedni su u duhovnoj realnosti, u emocionalnoj realnosti, u fizičkoj realnosti. Drugarica. Ona je tvoja drugarica. Tvoja vjerna žena. Žena zavjeta. Zavjetovati na vjernost. Jedan razlog što Izraelci su bili progonjeni, Babilon, je bio zbog toga što nisu poštivali brakove. Oni su miješali sa poganima. I zbog toga, jedan razlog za progonstvo je bio to. I možete se misliti, Bog, u Božoj milosti, ih je oslobodio. Vratili su se u Jerusalem. Obećali su Bogu. Mi ćemo to činiti, mi ćemo to raditi, nećemo to činiti. Mi ćemo u vezi sa našim brakovima. I možete zamisliti. Opet su tražili poganske žene. I zbog toga su rastavili. Premda je bila tvoja drugarica, tvoja vjerna žena. Petnaesti stih. Tako ne radi nitko koji još ima kakav ostatak od Božega duha. Molim vas, podcrtajte Božega duha. A što traži jedan, podcrtajte jedan, sjeme Bože, podcrtajte sjeme Bože. Na hebremskom, ovaj stih što smo sad čitali, je teško prevoditi i zbog toga polako ću vama objasniti kako to čite na hebremskom. Znamo 14. stih, Bog je bio gnjevan prema tim muškarcima, svećenicima i ostalima. Zašto? Kada što su učinili? I onda Bog njima je rekao, na hebremskom, zar vas nije Bog učinio jednim bićem? Vi ste podcrtili jedan. Na hebremskom, možemo provoditi taj stih na početku. Gle što vi radite. Premda je bila tvoja drugarica, tvoja vjerna žena, zar vas nije Bog učinio jednim bićem? Bez obzira da Bog ima ostatak, podcrtajte ostatak. Što to znači? Bog je imao ljude tamo u Jeruzalemu. On je imao ostatak. On ih je oslobodio od Babilona. Bog je imao svoj narod. Ali, gle plus što Bog je učinio. On je učinio
jedan muškarac, jedna žena, Bog je učinio jednim bićem. Bez obzira da Bog ima ostatak, gledaj što Bog je učinio. Zašto? A što traži, vi ste podcrtali, jedan. Zašto jedan? Sjeme Bože. Bog ima ostatak. Ali, oni koji nisu bili u braku, nisu mogli u fizičkoj realnosti imati sjeme Bože. Zašto je Bog učinio od njih jednim bićem? Jedan razlog? Sjeme Bože. Roditelji, znam, vi želite vaša djeca završite školu, faks, da oni imaju super posao i zarad novac i tako dalje. Ja to razumijem i to je okej. Okay. Ali roditelji, vaš prvi cilj, vi imate djecu. A što traži jedan? Sjeme Božja. Bože. Kao roditelji, vi imate utjecaj na vašu djecu. Vi imate utjecaj. Molite se za njih. Budite odraz Krista prema njima. Govorite njima o Kristu. Podijelite Kristove riječi njima. To je vaš prvi cilj. Zašto? Bog želi što? Sjeme Bože. Da su kršćani. I onda jedan dan oni će otići. Oni će napraviti novu obitelj, brak, jedan muškarac, jedna žena, jedan život. Boži cilj za njih? Što traži jedan? Sjeme Bože. I tako dalje. To ne znači da ako ste u braku i Bog vama nije blagoslovio sa djecom, kao Daniela i ja, mi smo vjenčali dok smo bili malo stariji i nemamo djece. Ali to ne znači da nemamo sjeme Bože. Možda u fizičkoj realnosti nemamo, ali imamo u duhovnoj realnosti, yeah? Zajedno služimo Bogu, služimo vama. Zašto? Sjeme Bože. Za nas to je u duhovnoj realnosti. Vi koji imate djecu, što Bog traži od vas? Rastaviti? Nitko nije činio preljub? Nitko nije umro? Nevjernik nije otišao? I bez obzira, vi želite rastaviti? Zar vas nije Bog učinio jednim bićem? Zašto? A što traži jedan? Sjeme Bože. I isto tako, taj stih možemo provoditi ovako, tako ne radi nitko tko ima Duha Svetoga. On tko ima Duha Svetoga u sebi? Čekaj.
On će rastaviti. Lak razvod. Premda je bila, ona je tvoja drugarica, tvoja vjerna žena, Bog vas je svezao? Zašto? Zar vas nije Bog učinio jednim bićem? Što traži jedan? Sjeme Bože? Hello? Vi želite rastaviti? Tako ne radi nitko. Tko ima Duha Svetoga. Tako ne radi nitko tko još ima kakav ostatak od Božega duha. A što traži jedan, sjeme Bože, čuvajte duha Božega kojega imate. Ne budite nevjerni ženi svoje mladosti. Zašto? 16. stih, Bog kaže, jasno i glasno, jer mi je otpuštanje mrsko. Bog ne zapovjeda razvod, Bog ne opravdava razvod, Bog regulira razvod. Zašto? Zbog nas, zbog tvrdoće ljudski srce. Ali Bog mrzi razvod. Zašto? Pogledajte kako razvod, nebiblijski razvod, izgleda u Božjim očima. 16. sir, jer mi je otpuštanje mrsko, veli gospodin, Bog Izrael. I tako pocrtate nasiljem, pokriva svoju odjeću. Pažno, molim vas. I tako nasiljem pokriva svoju odjeću. Muževi, naša odjeća treba čuvati, zaštititi, nahraniti, priskrbiti. Tvoju drugaricu, tvoju vjernu ženu. Ali, kad imamo lak razvod, kao ovi su, u Božjim očima, to je kao nasilje. Kad netko ima nož, i on počne ubiti nekoga sa tvojom nožom, bez prestanka. Krv dolazi, ide svugdje. Ovu odjeću, ja? Zašto? Zbog nasilja. Bog nam kaže to. Nebiblijski razvod? Lak. Jednostavan razvod.
je tvoja drugarica, tvoja vjerna žena je zbačena? I ti misliš, sad sam slobodan. Hej, Kleova. Božim očima. Bog mrzi taj razvod. Kako? Tvoja odjeća gdje si trebao zaštititi tvoju vjernu ženu. Tvoja odjeća sada ima krv svugdje. Kao taj čovjek koji je ubio nekoga sa nožem. Krv. Bog ne zapovjeda razvod. Bog ne opravdava razvod. Bog mrzi razvod. Što Bog je svezao, nitko nema pravo zastaviti. Zar vas nije Bog učinio jednim bićem? Što traži jedan? Božje sjeme. Nitko ne radi. Tako ne radi nitko. Tko ima Duha Svetog. Osim zbog predljuba. Ako jedna osoba u tom braku umre, ili taj nevjernik u tom braku, on ide. Osim toga, krvna odjeća. Jer mi je otpuštanje mrsko, veli gospodin, Bog Izraelov. I tako nasiljem pokriva svoju odjeću, govori gospodin nad vojskama. Zato pripazite na svoga duha. I ne radite nevjerno. Brak je vrlo ozbiljna stvar u Božjim očima, da? I zbog toga, prije nego uđeš u brak, trebaš biti spreman ili spremna. Trebate biti pažljivi. Vi želite tu osobu od Boga. Zašto? Zbog toga što? Jedan muškarac, jedna žena, jedan život. Isto tako, možda netko tko je u braku sada i želi rastaviti. Nitko nije činio preljub ili nitko nije umro. Nevjernik želi ostati u braku. Možda posljednje vrijeme ti si mislio ili mislila, ja sam gotova. Molim vas, nemojte.
tako ne radi nitko tko ima Duha Svetoga. Da, želimo biti sretni u našim brakovima, želimo biti zadovoljni, želimo biti ispunjeni, ali prvo, želimo biti poslušni. Bogu. Dvije osobe, dvije grešnike, zajedno, naravno, bit će probleme. Zašto? Svi smo sebični. Znamo što Biblija nam kaže, kao muževi trebamo ljubiti naše žene, kao Krist je ljubio svoju crkvu, što to znači. Trebamo biti služitelji, trebamo biti skromni, trebamo dati prije nego želimo uzmiti i tako dalje. I mnogi muškarci prije nego su u braku, oni misle, to je super, ja ću to učiniti kad sam u braku i onda, muškarac je u braku i onda on kaže, čekaj, ona nije zaslužila sve što Biblija kaže da ja trebam učiniti za nju. Ne, neću. Zvuči da vam poznato. Isto tako, žene, znam, trebam poštivati moga muža i tako dalje. Ali on to ne zasluži. Zvuči vam poznato. Hello, brak nije lak. Zbog toga svaki dan u sili Duha Svetoga tražimo milost, tražimo snagu biti kršćani u našim brakovima, da naš brak proslavi Boga. Ali nije lak. Nije lako. Ali to ne znači automatski gotov sam van ili ja sam van. Hello? Kao kršćani? Biblija nam kaže da Krist je dao svoj život. Možemo provjeriti. Efežanima, 5. poglavlje. Prvi stih i dalje mi čitamo. Pokoravajte se jedan drugome u strahu Kristovu. Ma to ima smisla. On koji nas je spasio po Božoj milosti, želimo živjeti naš život kao kršćani za Krista. Naprimjer, 22. stih. Žene neka se pokoravaju svojim muževima kao gospodin. Gospodinu. Jer je muž glava ženi, kao što je i Krist glava crkvi, on je spasitelj tijela. Nije lako, ha? Ali, znamo što Krist očekiva od nas. Od žene u braku. Ja? Isto tako, 24. stih. Ali kao što se crkva pokorava Kristu, tako i žene svojim muževima u svemu. I muževi, 25. stih. Ljubite svoje žene kao što je i Krist ljubio crkvu, svoje ovce i sebe samoga predao za nju.
31. 32. stih. Zato će muškarac ostaviti svog oca i majku i prionut će za svoju ženu. I bit će njih dvoje jedno tijelo. O tajstvo je ovo veliko. Slušajte sada. I ja velim sa obzirom na Krista i na crkvu. Kršćanski brak je je odraz tog odnosa što Krist ima sa vjernike. Sa vjernicima. Naš brak je odraz tog odnosa što Krist ima sa svojim vjernicima, sa svojom crkvom. I zbog toga Pavel je rekao, 33. stih, među vama neka svaki pojedini muž ljubi svoju ženu kao sebe samoga, a žena neka poštuje svojega muža. Možete zamisliti, Krist i Kristova crkva. I možete da zamislite, jedan dan Krist kaže nama, van. Ili, Krist kaže nama, dosta mi je s vama. Ali hvala Bogu, to nikad neće se dogoditi. Zašto? Krist je dao svoje tijelo, svoju krv za nas. Kristov zavjet, novi zavjet, i on nikad neće nas otpustiti. Bez obzira da nismo savršeni. I nismo. Bez obzira da smo spašeni. Da Krist već je platio za naš grijeh, za sud i nam. Bez obzira da grešimo svaki dan. Krist nikad neće nas otpustiti. I taj odnos što Krist ima s nama, isto tako to treba biti odnos što mi imamo našim brakovima. Mi smo zavjetovali prema Bogu, prema suprozi ili mužu. Bez obzira što se dogodi, mi smo zavjetovali, bez obzira što se dogodi, što će se dogoditi. Bog je učinio jednim bićem i bit ćemo jedno do smrti.
Razvod nije opcija za nas. Osim zbog preljuba. I čak tada to nije prva opcija, razvod. Oprost, milost, ako je moguće. Ili ako nevjernik ne želi ostati u braku, onda smo slobodni. Ako smo u braku sa nevjernikom ili nevjernicom. Ili smrt. Ali trebamo razumjeti, u našim brakovima ne tražimo izlaz. Tražimo biti odrazi Krista. Za Kristovu slavu. Što to znači? To znači da ćemo trebamo biti skromni, pažljivi, strpljivi, oprost svaki dan. Trebamo biti služitelji. I Bog će blagosloviti poslušnost. Nećemo biti savršeni u našim brakovima. Ali znamo naš cilj. Čak, dobro, Bog traži sjeme Bože, ali prije toga, najveći cilj našeg braka je što? Proslaviti Boga. Bog, by the way, koji nas je spasio. Mi, koji smo grešnici. Mi, možete zamisliti. Naše odjeće. Nasilje. Imamo grešnu prirodu. Grešnici smo. Lutali smo svugde, okolo. Nismo tražili Boga, nismo proslavili Boga. Bili smo protiv Boga. I nismo imali pojme da smo bili na putu do pakla. I mi smo to zaslužili. Zbog toga što Bog je pravedan sudac. On mora kazniti svaki grej. Jedan grej, Bog kaže, kazna je pakao. I nismo imali pojma da smo bili na putu do pakla, nismo se brinili o tome i nismo imali šansu platiti za naše grehe vlastitim trudom. Ali gle što Bog je učinio za nas. Prije 2000 godina Boži sin je došao na ovaj svijet. Isus Krist, savršen Bog čovjek, je ispunio svu pravednost za nas. I onda Isus je otišao na taj križ. Zašto? Dati svoj život za nas? Bog mora kazati svaki grej. Ako Bog nas kazi, mi smo gotovi, ali da što Bog je učinio? Isus je bio ta zamjena na tom križu. Ta savršena zamjena. I dok Isus je bio na tom križu, Bog Otac je stavio naše grehe na Isusa. Hello! Možete zamisliti. I Bog Otac je kaznio Isusa umjesto nas. Mi smo krivi. Naša odjeća ima krv svugde. Isus je bio kažnjen umjesto nas.
Isus je umro za nas, ali treći dan kasnije on je uskrsno od mrtvi. On je platio za naše grehe. Potpuno je platio za sudni dan. I Duh Sveti nas je preporodio. On nam je dao dar vjere gdje smo mogli se pokajati od naših greha, gdje smo mogli se osloniti na Krista za naš, kao naš spasitelj, gospodar. Bog nas je, nama je oprostio, dao nama oproštenje greha, vječni život. Mi koji smo bili odvojni od Boga, od Božje obitelj, sad smo u Božjoj obitelj, sad smo Božja djeca i jesmo. To je sve od Boga. Bog nas je izabrao, Krist nas je otkupio, Duh Sveti nas je preporodio. I Duh Sveti živi u nama. Imamo Božju riječ. Želimo proslaviti našega Boga, Otac, Sin i Duh Sveti. I imamo tu priliku. Kad smo u braku. Imat ćemo probleme. Dvije ljude koji su grešnici? Naravno. Ali ne tražimo izlaz. Zbog toga što glasno Bog kaže o tome. Želimo pokoravati prema Božoj riječi, prema Božoj volji, za Božju slavu. I Bog će nama dati snagu biti poslušni ako tražimo Božju volju za Božju slavu. Ali ako tražimo ugoditi sebi, samo sebi, znači ja želim biti sretan, zadovoljan i nisam sada. Gotov sam, možete zamisliti da bi Krist to učinio s nama. Ali hvala Bogu, on je vjeran. I moja molitva je za sve nas. Dok više i više razumijemo što Bog kaže o braku, o razvodu, o ponovnim braku. Moja molitva je da zajedno možemo se pokoravati prema Božoj riječi, prema Božoj volji. I sve za Božju slavu. Amen.